uručene nagrade za prvo i drugo mjesto. Traktor Jada po prvi put kod Mevleta. Dukiću! Gotovo. Gotovo. Drugi je ušao Zećo Alajbegovića. Evo ga istina. Lamba, lamba. Ovo je gledat tu dolaz, gledaj gore u lamba. A ona je bilo. Ja kontam na ovu stranu vode. Šta misli bilo? Oba si se. Milotana. Milotana. Neka budu pripremni Ervin Kević sa svojim Macanom i braća Mahmutovi sa svojim Garanjom. Zećo daje Selimovića, eno momčini dajnog nasljednika, tako jer pozdravimo publiko daju, vidi momčini, čuvaj to dijete daju, čuvajte djecu Bože. Njegovo, znam ali pazi ga, znam da je navikao na njega, ali ne daj Bože.